Smo izloženi tome, jesmo, jako puno i mislim da većina nije zapravo svjesna koliko jako to utječe na njih. Mislim da mladi danas nisu toliko svjesni koliko su izloženi tim nekim novim standardima ljepote koji zapravo jako utječu na njih. Svi smo izloženi, mislim, od najstarijih do najmlađih. Mislim da su djeca i mladi previše izloženi nerealnim standardima ljepote i fizičkog izgleda. Iako su svjesni toga, često nisu svjesni zapravo koliko je snažan. Definitivno nisu svjesni toga jer mlađa generacija njima je nametnut već neki oblik ljepote koji mora biti zadovoljen bez da oni znaju zašto je to tako. Nismo svjesni koliko toga zapravo kad neko stavlja van su zapravo najbolje njihove verzije. Odnosno, uslikaju se 100 puta, nađu jednu sliku u tih 100 koja izgleda najbolje i onda provedu sate i sate editirajući tu sliku. I onda si većina mladi koji ne znaju da se to događa. Misle da tako te osobe izgledaju cijeli dan, svaki dan i onda misle da oni tak trebaju izgledati. Recimo, svi sad onaj mewing, recimo da kao si produže tu bradu da ljepše izgleda, kao tu usta, pa ne znam, vidio sam i video koji kao kako narasti veću bradu, spolne organe kako da im veći narastu. Ja mislim da se oko toga uopće ne treba zamarati. Djevojke se ranije počinju šminkati, dječaci češće nose markiranu robu da bi nadomjestili možda neku nesigurnost koju imaju. Pogotovo sam vidio za cure da moraju biti savršene ono sa, ne znam, tijelo ono 10 od 10. Toliko utjecaja imaju na mlade zato jer, na primjer, neka mala curica bude pogledala tu veliku curicu koja se sfotoshopira cijela da uopće ne liči na sebe i misla kaj sam ja manje vrijedna od toga, zato ja ne izgledam ko ona. Muška strana definitivno se hoće više dopasti ženskoj strani, zato više gledaju na te detalje nego što ljudi misle možda da gledaju. Znate da na TikToku sad ima jedan filter na kojem vi se mičete, vi radite kaj hoćete i taj filter dođe na vaše tijelo i oblikuje vas kako hoćete, napravi vam cijeli struk, kukove, široke, sve. Uvijek je u nekom dobu bilo nekaj najpoželjnije i mi ko ljudi, mi ko životinje smo naravno željeli biti čim bliži tom najpoželjnijem da bi nas i prihvatili, da bi postali možda i nepopularni, već poželjni. To je normalno. Danas imamo skoro svaki tjedan neko novo željeno ponašanje, novi željeni izgled. Prije to bar bilo desetke godina. Vidim sama po sebi da to dosta utječe na mene i da se često nađem u situaciji kad vidim neki story koji je zapravo nerealan. Naprimjer, na Instagramu ima zapravo puno stvari koje su nerealne i zapravo uljepšene jer svi slikamo i objavljujemo neke trenutke koji su odlični, a nitko zapravo ne objavljuje nešto što je loše. Pa sad ne, dok sam bila mlađa uvijek sam htjela biti kao neka glavna glumica u filmu ili tak nešto. Ali sad sam zadovoljna tu gdje jesam, kako jesam. Našla sam se u mnogim situacijama gdje sam većinom pozornost pridala fizičkom izgledu, ali smatram da to nije zbog toga što želim izgledati kao oni, već zbog toga što se želim osjećati ugodnije i sretnije sa sobom i svojim tijelom. Nikad nisam bio previše zaokupljen time, ali definitivno da kad na društvenoj mreži vidim nekoga ko izgleda možda bolje od mene ili mi se čini da je privlačni, da imam neku potrebu doći čim bliže njemu, odnosno približiti se takvom izgledu. Prije me znalo unesti taj osjećaj manje vrijednosti možda, ali danas kad znam kaj je zapravo sve iza kamere i poslije ti Photoshop i sve, nije meni toliko briga. Samo po sebi vidim da društvene mreže zapravo odmažu svima, pogotovo meni koja se loše osjećam u svojoj koži. Odmažu mi u tome da se zapravo nekad osjećam lijepo i kad se osjećam lijepo onda opet upalim Instagram i opet se osjećam loše. Mislim da
roditelji s djecom od malena, znači od kad su djeca jako malena, trebaju razgovarati o tome da su oni savršeni takvi kakvi jesu i da ih to kak netko na internetu izgleda ne treba zabrinjavati jer svi smo kakvi jesmo i to je to. Ja mislim da bi roditelji trebali puno razgovarati s djecom o društvenim mrežama i mislim da bi roditelji trebali mlađoj djeci objasniti da to nije istina što vidiju, da ne moraju vjerovati svima na internetu i da je zapravo internet i društvene mreže jako opasna stvar. Najlakše zapravo bi bilo pitati kaj to gledaš, da mi malo to objasni, ne kužim. I nije to niš sramotno ako se ne razumije ili ako se ne zna kaj moje dijete radi. Mislim, ono, ko roditelji pretpostavljam da uvijek žele znati i biti ono neki uzor djetetu, znati sve i paziti na njih cijelo vrijeme, ali skroz je okej ako se ne zna možda kaj znači sas i to. I nije loše i ne ispada bez veze ili glupo ako se pita, daj mi to pojasni. Tako da definitivno razgovor koji em nas više povezuje, em je temelj svega. Imala sam zapravo periode dok sam mala bila da se uopće nisam sviđala sama sebi i najviše sam mrzjela svoje pjegice koje sam trgala i onda je moj brat izmislio priču da njegov prijatelj isto ima pjegice i da kad ih on istrgne da mu narastu zapravo jedna na drugoj i onda ja sva sam bila prestrašena i onda sam to prestala raditi i mislim da je to jako bitno i da bi roditelji zapravo od malih nogu trebali djecu učiti da ne moraju svi biti savršeni, da nisu svi savršeni i da je svako lijep na svoj način.